opsadno stanje jutros u Zagrebu na Županijskom sudu zbog dojave o bombi. Na kraju se ispostavilo, bila je lažna. Tko je zvao, ima li dojava veze s akterima velike narkoafere Tebra koji su trebali pred sud? Petra Mlačić, Vučemilović, Jurić. U 8.20 netko anonimno zove na broj centrale Županijskog suda, javlja se službenica, a muški glas govori da je na sudu postavljena bomba. 200-tinjak zaposlenih hitno se evakuiraju, pravosudna policija počinje pregled, a završava ga protueksplozivna jedinica. Provjeravaju i psi. Svi daljni koraci su zapravo na policiji, znači utvrđivanje eventualnog identiteta, pozivatelja i sve ostalo vezano uz taj poziv. Potvrdili su, dojava je lažna, navodno je stigla s njemačkog broja. Sve stranke, sve ono što je bilo zakazano, to se nije održalo. Povezujete li možda nešto što je danas trebalo biti sa pozivom? Pa gledajte, to su samo zapravo spekulacije, to se može uvijek nagađati, ali u tom pravcu nemamo u ovom trenutku nikakvih informacija. A baš je danas u 9 sati trebalo biti optužno vijeće za Tomislava Sučića. Sučić je 2019. godine uhićen zajedno s ubijenim Tomislavom Sabljom u akciji Tebra zbog šverca droge. 2021. pred stanom njegove obitelji eksplodirala je bomba. Treba pogledati koji taj dan ima ročište, pa onda možete nekako suziti, ako mogu tako reći, ovoga osumnjičenika, ali nažalost ne možemo spriječiti da to ljudi rade. Dakle, oni ko radi to iz određenog interesa ili hira, kako god to nazvati. Današnja situacija, iako se radilo o lažnoj bombi, dobro oslikala dvije stvari na koje upozoravaju sa Županijskog suda već dugo. Obje se tiču sigurnosti. Prvo je lokacija, Županijski sud, 15 je koraka udaljen od Zrinjevca na kojem se zimi održava advent, ljeti razni festival i stalno je pun ljudi. Sa aspekta sigurnosti to nije najsretnija lokacija, to je sigurno. Koliko je to realno i koliko je to moguće, evo, na sreću do sada nismo imali, prilikom nijedne dojave nije bila realizirana prijetnja. Iako su i svečano otvorili radove na Trgu Pravde, ondje se za sada sele 4 suda, među njima trgovački i upravni. Međutim, potvrdio nam i ministar da o mogućem preseljenju iz Županijskog razgovaraju. Drugi aspekt tiče se parkinga suda. Iako ovdje dovode kriminalce, službeno ljude lišene slobode i jako često u pratnji marice dolaze čak i gurke sa specijalcima, Grad Zagreb trenutačno revidira prava na parking. Navodno, sudu planira ostaviti samo 5 mjesta. To bi bila katastrofa. Mi znamo i koja su auta i kontroliramo i znamo u kojem trenutku možemo prazniti parking, ne možemo. A i sami ste rekli, imamo dovođenja, treba očiti za marice, subotom, nedjeljom zna biti tu 4-5 marica koje dovode. Znači, gdje će oni parkirati? Zaposlenici su se vratili. Jutarnja ročišta uspješno odgođena, a pitanja o sigurnosti ostaju gdje jesu.